Pripreme za novu pedagošku godinu uključuju i finalan broj upisane djece u dječje vrtiće. Što se tiče vrtića na području grada Dubrovnika, ravnateljica Franica Lasić ističe kako je zaprimljeno 330 zahtjeva. Od toga je 257 zahtjeva za jaslički, a 73 zahtjeva su za vrtički uzrast. Imali smo slobodno 219 mjesta i to 152 za jaslice i 67 za vrtić. I nakon evaluacije zahtjeva, inicijalnih razgovora i prečekiranja sve dokumentacije koja je došla, uspjeli smo uprimiti 230 djece, znači više djece nego što smo imali slobodnih mjesta zbog organizacije, reorganizacije odgojnih skupina, premještanja, kalkulacija raznih, uspjeli smo upisati još veći broj djece i to smo upisali 171 dijete za jaslice i 59 za vrtić, s tim da nam je u vrtiću ostalo slobodno 8 mjesta. Tako je ispod crte ostalo djece samo za jasličku skupinu. Neupisano je ostalo 54 djece. 54 djece, s tim da nam se broj djece koja su prijavljena u našem vrtiću i u vrtiću Pčelica podudaraju, to je nekih 38 djece. Sad zavisi koliko će djece dobiti tamo mjesto u dječjem vrtiću Pčelica. Ti svi ljudi koji dobiju tamo mjesto, roditelji su dužni se u što kraćem roku očitovati mailom na adresu vrtića da odustaju od mjesta u dječjim vrtićima Dubrovnik, tako da ćemo imati još nešto slobodnih mjesta i spuštati ovu crtu niže. Lasić ističe i kako je od broja prijavljene djece u vrtić odbijeno 46 zahtjeva. U stvari 6 zahtjeva su roditelji odustali od upisa, 11 djece ne zadovoljava kriterij dobi, znači mlađi su od godine dana i počinju puniti godinu iza 1.9. i 29 zahtjeva je odbijeno zbog nisu dovoljno procijepljena djeca, zbog nezadovoljavanja tog kriterija. A ukoliko se dijete ne smije cijepiti, trebalo je donijeti potvrdu od pedijatra. Ako postoji na potvrdi koju su donijeli od liječnika kontraindikacija da se djeca ne mogu cijepiti, oni su primani u vrtić ili jaslice, ali im stoji datum do kojeg je pedijatar napisao dokle vrijedi potvrda i nakon tog datuma će se ponovo čekirati potvrde od liječnika. Lista upisane djece bit će objavljena u danima pred nama, a problem manjka kapaciteta u vrtićima trebao bi se riješiti otvaranjem novih prostora u Solitudu i Docu. No kada će to biti ne zna se, jer se prvo trebaju urediti prostori, ali i potpisati potrebni ugovori.